kulturno-umjetničkog društva Ivan Goran Kovačić iz Zagreba, a sada bih pozvala gospodina Antu Čička, direktora ovoga festivala, da mi se pridruži na pozornici, jer kakvi bi to mi bili domaćini kada naše goste ne bismo darivali. I pozivam poštovanu gospođu Maju Foretić-Pečnik, zamjenicu veleposlanika Republike Hrvatske, našu gošću iz veleposlanstva Republike Hrvatske u Sarajevu, da nam se također pridruži ovdje na pozornici, a gospodinu Čičku prepuštam mikrofon. Pa evo, ja kao direktor CIOF-ovog međunarodnog festivala Dani kosidbe na Kupresu želim zaista uputiti jedno veliko hvala Vladi Republike Hrvatske, Ministarstvu kulture Republike Hrvatske i ambasadi Republike Hrvatske u Sarajevu, što ovaj festival i našu kulturu na Kupresu podupiru već godinama. Ali ne samo kulturu i ovaj festival, nego i neke druge organizacije, i to ne samo u Kupresu, nego širom Bosne i Hercegovine. I evo, ja ispred našega festivala želim uručiti ovaj jedan simbolični poklon. Hvala vam. Zahvaljujem se organizatoru, gospodinu Čičku, zahvaljujem se općini Kupres i načelniku i svim dužnosnicima općine Kupres koji su ponovo organizirali ovaj prekrasan festival i vjerujem da ćete tako nastaviti, a naravno Hrvatska će pomagati koliko može kao i do sada. I želim vam uspjeha puno svima i zdravlja. Hvala. Zahvaljujem gospođi Foretić-Pečnik. Nadam se da će se naši dragi gosti danas ovdje na Kupresu osjećati kao doma. A sada bih zamolila predsjednicu Skupštine Herceg-Bosanske županije, gospođu Ivicu Pašalić-Lotak, da mi se pridruži ovdje na pozornici i svečano otvori Dane kosidbe na Kupresu 2011. godine. Poštovane Kupreške, poštovani Kuprešaci, gosti i prijatelji Kupresa, gospodine načelniče, dragi sudionici Dana kosidbe 2011. sve vas pozdravljam. Hvala organizacijskom odboru na pozivu, jer velika je čast u ovo teško vrijeme biti pozvan među svoje. Hvala vam. Dan kosidbe na Kupresu je tradicionalna kupreška, kulturna, poljoprivredna, športska i turistička manifestacija. Dragi prijatelji, želim da ovo bude manifestacija koja će se pamtiti. Svim natjecateljima želim što bolji rezultat, a neka pobjedi najbolji. Proglašavam Dane kosidbe 2011. otvorenim. Hvala vam i živjeli. Zahvaljujem predsjednici Skupštine Herceg-Bosanske županije, gospođi Pašalić-Lotak. A evo, sada ćemo još samo čuti koji su to dobri ljudi omogućili današnja zbivanja ovdje na Kupresu, ali i 6. CIOF-ov međunarodni festival folklora. Generalni pokrovitelj je općina Kupres, sponzori Skupština Herceg-Bosanske županije, Kupreško polje Kupres, Elektroprivreda Hrvatske zajednice Herceg-Bosne Mostar, Croatia osiguranje d.d. Ljubuški, Konsing Posušje, Hotel Kupres Komo d.o.o., Media Res d.o.o. Mostar, marketing i oglašavanje, Grafika Tomislavgrad RDI d.o.o. Kupres, Telmax d.o.o. Kupres, BEM d.o.o. Kupres, Hotel Maestral Kupres, Hotel Adrijanski Kupres, Mesna industrija Vila Promet d.o.o. Kupres, Ekonomik Vitez, Šujica Drvo Kupres, Ljekarna Đivić, Kupreks Interijeri Kupres, Boris, Ivica i Perica Babić Kupresa, Elkom Kupres. Pokrovitelji CIOF-ovog festivala su i Ministarstvo civilnih poslova BiH te Federalno ministarstvo kulture i sporta, dakako Herceg-Bosanska županija i općina Kupres.
Potporu su dali Veleposlanstvo Republike Hrvatske te Veleposlanstva Republika Slovenije i Makedonije u BiH te općine Čitluk i Prozorama, a medijski pokrovitelji su Kupreški radio, Kupres portal, Radio Plus Posušje, TV1 Sarajevo, Radio Posušje, Radio Tomislavgrad, Hercegovina Live, Radio Livno, Radio Herceg Bosne, Radio Ljubuški, Radio Kiski Seljak, BH, Radio 1, te Federalna televizija, Večernji list, Dnevni list, Televizija KIS, HRT, Dopisništvo Mostar. Zahvaljujemo svim našim sponzorima, pokroviteljima, dakako medijskim promotorima. Ja sada najavljujem početak sportskih natjecanja, dakle možemo kazati igre mogu početi, nadmetanja mogu početi, a ovdje na pozornicu pozivam naše goste iz Slovenije, članove društva Svoboda iz Senova. Inače, Senovo je jedno mjesto 10 kilometara od Krškoga, a vidjet ćemo sada bogatstvo tradicije i običaja naših prijatelja iz Slovenije. Ja.